presice upravo izlaz iz trajektne luke, kao što vidite, uvijek kad krenu gužve imamo vječno isti problem. Mislim da je jedini način kako bi to mogli riješiti, to je onaj prijedlog, odnosno studija koji radi o građanski fakultet, to je interventni tunel, interventni izlaz iz trajektne luke i to mora naglasiti da je prošlo kao izmjene GUP-a, zahvaljujući upravo SDP-u koji je to podržao na komisiji za urbanizam i u konačnici je to usvojeno jednoglasno. Ono zašto smatram da ne bi trebalo čekati cjelovito rješenje, svjesni smo da cjelovito rješenje istočne obale neće biti. Bit ćemo sretni ako i do 2029. godine uspijemo to do kraja onog idućeg mandata realizirati. I projekt istočne obale je generalno jedan od rijetkih projekata gdje stvarno nećemo ga nikad uspjeti realizirati ako svi politički akteri ne budu tu jedinstveni, ako svi zajedničkim snagama ne krenemo u rješavanje. Ali s obzirom da Split nema vremena za čekanje, ono što trebamo podhitno riješiti to je upravo ovaj internetni izlaz, tunel koji bi upravo išao ovim smjerom, izašao u Bjankinije, ovo je sa dvije trake, riječ je o investiciji koja bi bila od 15 do 20 milijuna kuna, što bi trošak koji bi bio podnesen od strane Hrvatskih cesta. Prema tom projektu građevinskog fakulteta, koji je trećinu platio grad, trećinu država, trećinu Hrvatske ceste, to je prema njihovoj analizi najbolje rješenje i to je rješenje s kojim se mi slažemo i za koje ćemo se zalagati da se što prije provede ta izmjena GUP-a kako bi se moglo krenuti u realizaciju stanja Hrvatskih cesta i ja sam uvjeren da već za nekih godinu i pol dana bi mogli stvarno već početi sa radom. Trajektna luka je svakako mjesto gdje i građani srednjodalmatinskih otoka i njihovi gosti provode dobar dio svog života ili svog vremena kad su ovdje. Neko vrijeme provedemo zato što je to logično, ali neko vrijeme i protiv svoje volje zbog velike gužve koja posebno u ljetnim mjesecima vlada ovdje. Podržavam ovaj projekt o kojemu je Davor govorio, a želio bih da naše veze budu još i čvršće i da nova gradska vlast primi bračke jedinice lokalne samouprave koje to zalaže u urbanu aglomeraciju kako bi zajedno mogli što bolje iskorištavati EU fondove. Također želim napomenuti da je kolega Davor Matijević već dugo godina uspješni predsjednik jednog gradskog kotara, ima povjerenje svojih građana u vođenju gradskog kotara, ima povjerenje stranke za kandidaturu za gradonačelnika i nadam se da će mi građani Splita dati povjerenje na sljedećim izborima i povjerenje listi SDP-a.